Ljepotica kola odigrana je Dubrovačkom Gospinu polju. Skveri Novo vrijeme našli su se u izjednačenoj poziciji i pobjednik koji garantira nastavak borbe za drugo mjesto, dok poraženi ne ovisi više samo o sebi u bitci za nositeljska mjesta u doigravanju. Skver je nakon remija protiv Šibenika htio na najbrži mogući način doći do prednosti protiv Makarana i brže skoro da nije moglo. Marko Kuraje je probio Filipa Baškovića na isteku prve minute za vodstvo Dubrovčana 1-0. Šokirani Makarani umalo su se našli u većim problemima. Opet je Kuraja pred protivničkim golom, ovaj puta Bašković brani, a Marin Musinov spriječava čist pogodak Gordana Duvančića. Evo nam i novog vremena, uvježbana akcija nakon prekida i bomba Tonija Jelovića. Nije prošlo prvi put, ali zato je drugi. Blago Gašpar savršeno Marinu Sesaru asistira na volej i u petoj minuti vratili smo se na početak. Skver Novo vrijeme 1-1. Domaćini su krenuli po novo vodstvo preko Mirka Hrkača koji je povukao napad i Mateja Perovića koji je zaustavljen gotovo na crti. Makarani su mogli do vodstva stići nakon udarca Pulinja. Nevjerojatno je kako ova lopta nije završila u mreži. I umjesto vodstva Makarani su opet u zaostatku. Gordan Duvančić je strijelac za 2-1. No odgovor bijelih gostiju bio je munjevit. Pulinjo je ovaj puta pogodio za 2-2 i vidi se po proslavi koliko mu je ovaj pogodak značio. I drugi put smo u egalu. Luka Suton našao se sam pred golom Skvera, a Lujo Jurišić pravovremeno je zatvorio prilaze svom golu. S druge strane, Filip Bašković imao je akciju 2-1, dvije obrane nakon udaraca Hrkača i Harona Đankovića. Lopta je otišla u korner, a upravo ga Đanković odlazi izvesti. Mirko Hrkač pogađa iz prve za treće vodstvo Skvera, na semaforu je 3-2. Uslijedio je neočekivan prizor. Dok smo pratili ishod sraza Hrkača i Sutona, dvoranom se prolomio zvuk loma stakla. Staklo je puklo, dio tribine se morao isprazniti i dok se nisu stekli uvjeti za nastavak igre, uslijedila je prisilna pauza. Sve skupa, to je potrajalo oko 2 minute prije nego što je nastavljena utakmica. Taj prekid nije poremetio planove Dubrovčanima, koji po prvi puta na utakmici bježe na +2. Marko Kuraja je sve zakuhao, pod prekršajem pogodio vratnicu, ali tu je Duvančić i Skver vodi 4-2. Novo vrijeme krenulo je po novi priključak uoči odlaska na predah. Pucalo se sa svih strana, a nakon 2 bloka Gašpar je uzdrmao gredu. Pokušao je još i Jelavić nakon uspješnog lažnjaka, ali Lujo Jurišić pokazuje zavidnu razinu fleksibilnosti i čuva +2 Skveru uoči predaha. U drugom dijelu prvi je zapucao gostujući sastav preko Jelavića, čiji je udarac ukročen. A neukrotiv je Skverov Kuraja. Kratka kombinacija s Duvančićem i bombetina u mreži novog vremena za 5-2. Tražili su domaćini i 6. gol. U razmaku od svega 10 sekundi pred gol Baškovića izlazili su kapetan Hrvoje Cvjetković i dvostruki strijelac Marko Kuraja, ali u oba navrata pobjednikom je izašao gostujući vratar. Novo vrijeme je preuzelo konce igre i krenulo po priključak. Jurišić ima pune ruke posla s Gašparom i Sesarom. A već u idućem napadu Luka Suton, najbolji strijelac Makarana, smanjuje na 5-3. Slijedi nam situacija koja je unijela nemir na parket. Nakon akcije Makarana uslijedio je odgovor Skvera, a isprovocirani kapetan novog vremena Mate Vuković radi prekršaj za drugi žuti, odnosno crveni karton. Morala se na kraju uključiti i liječnička ekipa Skvera, a budućnost je u tom zanatu očito svjetla, jer najmlađi od malih nogu žele učiti upravo na terenu. Skver nije iskoristio prednost igrača više, pa novo vrijeme po povratku igrača na parket nastavlja napadati. Jelavić puca, odbijenu loptu Duvančića mora zaustaviti Jurišić. Zatim je Pulinjo proigrao Sutona, a Jurišić i to brani. Idući je na redu Sesar, a Jurišiću pomažu i igrači u bloku. Međutim, novo vrijeme je ipak stiglo do 4. zgoditka. Jelavić je snažno opalio, a loptu u mrežu za 5-4 pospremio Luka Suton. Nastavili su Makarani s golmanom igračem tražiti izjednačenje, međutim do njega nisu došli. Skver je tako novom vrijednom pobjedom u Gospinu polju stigao do 3. pozicije uoči posljednje 2 kola ligaškog dijela sezone.